Evo, evo, završio je prvi finalni dan. Mogu reći da sve u svemu, kako sam odradio svoju vježbu, nisam baš najzadovoljniji. Nakon prvog skoka koji sam odradio odlično, nije baš sve dalje išlo po planu. Imao sam jako puno grešaka u doskocima i zbog toga je moja ocjena bila dosta niska, 13.500, i završio sam na 7. mjestu. U posljednjih par dana imam malo problema sa zdravstvenih problema. Pojavila mi se cista iza uha i evo, koju sam morao jučer na večer ići sanirati. Ali evo, moram se okrenuti sutrašnjim finalima na preskoku, gdje se nadam da ću uz malo sportske sreće uspjeti doći do medalje.